Dobar dan, dragi ljudi. Ja sam Ante Vranković, a mi smo tu, bilo nas i malo i više, možete vidjeti na mom zidu na fotografiji. Tu nas jedno 5-6 došlo na sud, općinski sud, dakle u Kutini. A ponajviše radi sutkinje gospođe Pintarić, koja u predmetu naše članice, gospođa Adrijane Cvrtila, do dan danas nije odlučila o privremenoj mjeri. Dapače, ona je trebala to odlučiti. Gospođi Adrijani Cvrtili, naše članice tu i šefici naše podružnice u Kutini, se doslovno radi o egzistenciji, o životu. Ona hrani dvoje malodobne male djece, a sutkinja ju sa oproštenjem zajebava. Ja to zapravo i odgovorno tvrdim. Zapravo radi još puno nešto gore. Krši njezina ustavna i radna prava. Mi smo tu došli gospođu Adrijanu podržati, mada je ona na drugom sudu, pa je zato je ovdje ne možete vidjeti. Izašao je tekst o njoj i o njezinom predmetu u Slobodnoj Dalmaciji, a tu vidite i našu prijavu okupljanja. Tu smo odlučili podijeliti knjige od gospođe Nade Landeke, Neka mi sudi Hrvatska, a ne hrvatsko pravosuđe. Uglavnom, razlog zašto smo mi ovdje je glavni taj što gospođa sutkinja Pintarić nam nije dozvolila da budemo umješači u predmetu naše članice gospođe Adrijane Cvrtile. Broj 1 i broj 2 nije nam dala čak niti da budemo javnost, i time to predstavlja veliko kršenje i ozbiljno kršenje i ustavnih prava i procesnih prava i zapravo zloporabu procesnih ovlasti od strane sutkinje Pintarić. Pozivam gospođu sutkinju Pintarić da prestane se iživljavati na majci dvoje malodobne djece i na narodu koju plaća. Time mislim na nas iz udruge. Uglavnom, nadam se da će ona doći pameti i da će proraditi savjesti, da će napraviti nešto napokon konkretno od onoga za što je plaćena. Uglavnom, evo, za sada vam se preliminarno javljamo ovdje ispred suda. Evo da malo vidite i okolicu. Evo, ovdje smo već drugi put. A dolazit ćemo koliko god će puta gospođo sutkinjo Pintarić trebati. Ako treba, dolazit ćemo svaki dan. Ako treba, dolazit ćemo vam i u krevet. Dok ne dobijemo pravdu za koju ste vi plaćeni da dijelite, mi ćemo dolaziti. Evo ga, izgleda ročište već gotovo. Ovo je gospodin Damir Rešetar iz naše udruge. Damire, što je, kako je? Pravosudni policajac, ne pusti me u zgradu suda. Pa kako je to, ček, stani malo, ti si javnost. Udruga relevantno za zaštitu žrtava pravosuđa. Zvao sam policiju i doći će patrola policije da se utvrdi zašto mi se ne pusti u zgradu suda. Pa to je luđaštvo. Ček, pa ustavno pravo je da sudjeluješ. To znači da nije samo ova gospođa Pintarić da ima takvih sudaca još na ovom sudu. Pravosudni policajac ne dozvoli ulaz u zgradu suda. Pa to je nevjerojatno. To nam se prvi put u 15 godina koliko traje udruga dešava. Ovo, meni se to nije nikada desilo. Na sve sudove nas uredno puštaju, sud je obaviješten. Da vidimo. Podneskom je obaviješten sud. I oni zapravo krše ustav, zato jer je... E-komunikacija vam je predano na spis predmeta. I koja je to sutkinja? Ne znam koja se sutkinja radi, ali ovim sudom predsjeda sutkinja Jasmina Pintarić. Ovo nije prvi puta da nam se onemogućava da uđemo u zgradu suda. Isto tako smo kad smo bili u predmetu Adrijane Cvrtila kao mješač u postupku, pravosudni policajac nas jednostavno nije, isto tako nam je onemogućio pristup sudu i nije nas želio pustiti u zgradu suda. Ni čak ni htio obavijestiti ni raspravnu sutkinju, on je jednostavno očito dobio naređenje da nas ne smije pustiti. A ne znam, jel su oni svjesni da je to teška procesna opstrukcija, da cijeli predmet, znači cijeli sudski spor može biti poništen radi toga i vraćen na ponovno suđenje. Oni su potpuno ludi. Pa očito oni ne razumiju. Znači to je vjerojatno ta predsjednica suda Pintarić koja gospođu Cvrtila isto minira. Žena hoće prehraniti svoju djecu, ovo je ne da, pa nije zdrava. Gospođo Pintarić, ja sam Ante Vranković, niste psihički zdravi. Tužite me, pa ću vam, to je najmanje što vam se može reći.
za polude, nevjerojatno nešto. Drago, jel se ti sjećaš u ovih zadnjih 15 godina koliko ovaj, postoji udruga i koliko da neki pravosudni policajac nas nije pustio u zgradu suda na ročište? To sam, ja se ne sjećam. Ovo je prvi put u Kutini. U cijeloj Hrvatskoj, kad mi vodim, ja vodim se u 30 godina, to se nikada nije desilo. Da, znači ovo prvi put u Kutini za gospođu Crtila i ovu gospođu. Mi kao udruga... Ovo je potpuno luđaštvo. Mi kao udruga priznamo sud. Da. Ne priznamo... Pojedine. Zločinačku, fašističku bandu i oni su gori od Adolfa Hitlera. To objavi. Gospođo Pintarić, ja sam Ante Vranković, ja vam sa punom kaznenom i materijalnom odgovornošću kažem da udruga i ja osobno smatramo da kršite Ustav i uništavate ljude, žive derete. Nećemo vam to dati. Dolazit ćemo vam ako treba u krevet. Jeste vi zdravi? Tako je, točno. Evo ga. Nevjerojatno nešto. Koji zlotvori? Koja hrpa ološa ljudskog šljama i zlotvora? Nevjerojatno nešto. Da, nek dođe policija, evo dragi ljudi, kad dođe policija, ponovno ćemo vam se javiti od ispred suda u Kutini. Eto ga, puno vam hvala. Nevjerojatno. Jebo im pas mater. Nevjerojatno. A ne, da nisi najavio? Da. Jel ovo tu ja se najavio, gled? Jel to zaprimljeno, gled? Objavili su primiti elektroničko podneska, općinski sud u Kutini. Jel ga zaprimio? Ja sam. Vi ste. Da. Jeste vi zvali? Jesam. Da. Može osobno. Evo, osobno i ovoga i... Evo ga. Na policiju se za sada ne možemo požaliti. Evo, došli su po našoj prijavi zbog toga jer, dakle, sutkinja Pintarić, predsjednica suda i raspravna sutkinja ne dozvoljavaju javnosti da uđe na ročište. Slično su napravili i u predmetu naše članice gospođe Adrijane Crtile, ali sada ovo je jedan drugi predmet. Znači, oni sustavno opstruiraju pravdu i sustavno krše Ustav. To je potpuno ulužaštvo. Kad se žive ljude? Da, deru, kolju. Da. Ja kažem da oni kolju perom. Ja odgovorno stojim iza toga. Evo, znači... To treba suditi u Hagu. Da. Za Hag. Gospodin Damir Rešetar je, dakle, najavio svoj i naš dolazak. Vidjeli ste papir. I usprkos toj najavi elektronskom komunikacijom, svejedno ga nisu pustili ovaj pravosudni policajac, koji doduše nije kriv, ali nije baš ni prav, ali dobro. Evo ga. Evo, ovdje možete vidjeti, evo detaljno, možete uvećati snimku. Evo, hvala ti, drago. Udruga Veronika Vere, za pomoć i zaštitu srpskom pravosuđu. Nevjerojatno. Gdje je najavljeno da ćemo ovoga žiku ja, kao predstavnik udruge, biti prisustvovati ovoj postupku rasprave u svojstvu javnosti. To je Ustav, zakon, to je članak 120 Ustava. Izvolite još. Hvala. Evo ga, to je, nažalost, sada već moramo reći ne postoji razlog. Zloglasni sud u Kutini koji se iživljava na ljudima koji samo pokušavaju preživiti i ostvariti sva prava na rad i na život. Osnovna ljudska i ustavna prava. Nevjerojatno nešto. To nije prvi put, već udruga je prijavila kao mišač, isto tako isti pravosudni policajac, čak nije htio zvati raspravu sutkinju, predsjednicu Jasminu Pitarić. Dobro. Da uđem ja isto kao glasnogovornik na ročište gdje smo se uredno isto najavili. Da, znači odgovorna osoba. To nije prvi puta. Hoćete... Ovo je adresa udruge, ali? Da. Da, zapisno. Hoćete raditi zvon ljudima? Da. Nevjerojatno. To nam se nikada, pazite, to nam se nikada ni na kojem sudu u Hrvatskoj nije desilo. Evo ga završeno. Evo, za sada toliko, dragi ljudi. Gdje živimo? Ma, znaju.
Evo, dragi ljudi, gospodin policajac je rekao da radi kao, da je predsjednica suda rekla radi covid mjera da se ne može dolaziti na ročište. To je vrlo jedno ozbiljno zvjerstvo i luđaštvo od te predsjednice suda Pintarić. Takva iživljavanja, takav sotonizam, moram priznati da naša udruga nije doživjela još nigdje. Svugdje se može barem nekoliko ljudi ući, a ovdje samo gospodin Damir Reštari, samo jedan. Znači, na svim sudovima u Hrvatskoj smo mi mogli ulaziti kao udruga. Sve dok nismo došli do glasovitog i zloglasnog suda u Kutini, na kojem žari i pali gospođo Pintarić, ali gospođo Pintarić, nećete još dugo. Ja vam kažem, nećete još dugo se iživljavati, nećete još dugo raditi zlo. Naprosto neće to više moći, zato jer previše zla radite i nisu više vremena nacifašistička kada ste vi likovali uništavajući ljude, dosta je bilo. Eto, za sada od mene toliko hvala. Tamo to je očito neki rod. Evo ga. Opet smo malo uživo. Tu smo odlučili, gospodin Damir Rešetar je večer napravio prilično ekstenzivne, to jest široko obrazložene promotivne letke za ovu našu akciju danas. Pa smo odlučili malo tu i djelatnicima suda i ljudima koji dolaze na sud podijeliti. Nije neka velika gužva, ali podijelili smo večerno 10 ljudi te letke, a vjerojatno će u buduće kada ćemo tu dolaziti na letcima biti još i puno goreg sadržaja, jer to da ova sutkinja Pintarić ne dozvoljava da ljudi dolaze na ročišta, to je umobolno. Ta žena fakat nije zdrava, evo, nek me tuži pa ću reći, slušajte, možete se samo na neku tešku psihičku bolest izvlačiti, jer našoj udruzi se ovo, mi smo bili na 20 mjesta u cijeloj Hrvatskoj, možda i više, nikad nam se ovo nešto nije desilo, vi kršite Ustav i onda možete možda reći da ste psihički bolesni pa da imate pravo možda kršiti Ustav, ali jedino tako se možete izvući, inače ćete stegovno odgovarati, niste zdravi, gospođo draga, fakat niste zdravi, evo ga. Da. O tome, o radu suda. Imaju oni koji znaju kako sud radi i koji dolaze upravo na sud zato jer znaju dobro kako radi, to vam je takozvana pravosudna mafija. Sad ja ne kažem da je ovaj gospodin baš iz pravosudne mafije, ali mislim da baš nije neko jako puno drugut. Dobar dan, ja sam iz Kutine, Radmila Markovska, ja sam vam hvala već za Crikvenicu. Evo ovoga. Aha, promotivni. Da, da. Dobro. Evo ga. Ne znam, tu i dalje malo. Sa Crikvenicom i ti dokumenti. Ja bi se uključila. Tu i dalje ćemo dijeliti ove promotivne letke. I kažem, gospođo Pintarić, dođite zdravom razumu dok stignete. Nećete nas slomiti. Nećete uništiti. Nećete uništavati roditelje koji hrane malu djecu. Nećete uništavati građane koji vas plaćaju. Morat ćete nas poubijati. Nećete proći sa svim ovim. Eto, toliko za sada. Hvala. Evo ga, imamo vam promotivne letke o radu suda, ako... Ne. Znate kako sud radi, dobro, znači cijela Hrvatska. Ovo je najgori... Hrvatska je zemlja sa 126. pravosuđima, a ovo je najgori sud u Hrvatskoj. Ovakva zvjerstva koja radi ova predsjednica suda nam se još nisu dešavala. Evo ga, dragi ljudi, tu smo odlučili malo po automobilima parkirališta na kojem djelatnici suda parkiraju svoje aute. Tu u Kutini malo im podijeliti materijale da vide kako njihov sud radi. Mislim, ja sam siguran da oni znaju da je njihov sud teška klaonica.
ali evo, moraju znati da ćemo mi dolaziti i da nećemo pustiti da uništavaju obitelji, roditelje, građane, redovite, naprosto to nećemo dati. Morat će početi raditi po zakonu. Gospođi Pintarić ide, vjerojatno je moguće čak i kaznena prijava, svakako stegovna prijava od naše udruge. Dakle, evo ga, dijelimo dalje i napravit ćemo sve da javnost bude, ovako, naši sudovi su svi klaonice, ali najveći sud do sada, puno veća klaonica čak i ovog suda od glasovitog Mamićevog u Osijeku je ovaj sud u Kutini. To je mala zgrada, ali to što se tu dešava, to da vam uopće ne daju da dođete na ročište, pa to stvarno nam se nije nigdje desilo i to se čak ni u subsaharskoj Africi ne može dogoditi. Da, eto ga, imaju tu dobre aute, okej, neka imaju dobre aute. Znamo kako su ih zaradili, zna se, mislim, kako se u Hrvatskoj zarađuju dobri aute. Baš je govorio gospodin Milanović ovih dana o tome, eto, toliko za sada od naše udruge iz Kutine. Hvala.